Fontana, voz koji prolazi kroz tunel, ljuljaške, žive lutke. Ne, nije to na egzotičnom ostrvu, već u centru Prijedora i to u dvorištu Nenada Guska. Ovaj Prijedorčanin svoje slobodno vrijeme iskoristio je za prave dječačke snove. Dok su neki u vrijeme trajanja vanrednog stanja spavali, odmarali, neki vrijedno radili, on je maštao i svoje ideje pretvorio u tijela koja predstavljaju mali raj. U Nenadovom dvorištu nikad dosadno nije. Pa uvijek sam volio da imam nešto svoje, nešto lijepo, dvorište jednostavno. Non stop nešto mijenjam, prošle ove godine u stvari dok je bila korona, odlučio sam se za drugačiju fontanu, prije je bilo drugačije sa nekim mostom. Meni je ta bila mnogo ljepša, međutim, poslije 4 godine trajanja želio sam da promijenim. Ovaj vrijedni Prijedorčanin uvijek nešto dorađuje. Kaže, bilo gdje da ode, pokupi poneki kamen, eksponat ili slično, te ga ugradi u svoje dvorište. Njegove lutke koje se uz pomoć vjetra same ljuljaju ili penju uz basamke, žubor vode ili cvijeće koje odasija posebnim bojama, naročito kada sunce zalazi i kada se u ovo egzotično mjesto spušta tama, nešto je što svakog prolaznika ostavlja bez daha. Znači, gledam da svojim rukama nešto uradim, da nabavljam iz prirode materijale, tako da mi je to, tu stavljam najveći akcenat. Za sve treba najviše truda, kaže Nenad i dodaje da uveliko planira kako još uljepšati ovaj porodični kutak, pa je naumio da umjesto stakla napravi vodeni zid. U jednoj njegovoj fontani uskoro će se naći i nekoliko ribica, a želi da izgradi i pravu vodenicu. U svemu ima i podršku supruge, koja je zadužena za cvijeće, ali i kćerke kada iz Banja Luke, gdje radi master studije, dođe u Prijedor u oazu mira i ljepote koju je vlastitim rukama napravio njen otac.